dan, gledate vijesti Vinkovačke televizije. Europska komisija danas je Vijeću Europske unije predala nacrte zajedničkih polazišta za zatvaranje posljednjih četiriju pregovaračkih poglavlja. Hrvatska je tako i službeno dobila datum ulaska u Uniju. 28. članicom postaće 1. srpnja 2013. naravno ukoliko se građani na referendumu pozitivno izjasne. A evo kako su se ovoj vijesti dana izjasnili naši sugovornici. Veliko zadovoljstvo. Ja moram reći ovoga, jedan veliki trud koji smo uložili. Moram napomenuti puno posla i dočekali smo taj trenutak da je objavljen datum ulaska Hrvatske u Europsku uniju i dalje ćemo nastaviti sa tim našim poslom, ali zasigurno je to jedno veliko olakšanje i nagrada za sve ono što smo učinili. Mislim da i mi kao županija se i sada pripremamo i kroz raznim osnovama i mi smo svoju strategiju razvoja do 13. godine, pa tako ćemo i od 13. nadalje, pripremali i uskladili da završavamo pregovore, da ulazimo u Europsku uniju i koristeći sada predpristupne fondove, ja vjerujem i kasnije kohezijske fondove, isto tako uspješno, još uspješnije. Zadovoljan sam. Svjedok sam svih promjena koje su se u Hrvatskoj dogodile u posljednjih nekoliko godina i vi ste odličan primjer kako oni koji se trude mogu dostići željeni cilj. Napredovali ste na svim poljima, a ono što posebno treba naglasiti su odnosi sa zemljama u okruženju. Za Europsku uniju puno znači pozitivna atmosfera u suradnji sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom, a posebice Srbijom. Čestitamo vam na ulasku koji će značiti boljitak svim građanima. Ova školska godina, kao i dosadašnje, bila je uspješna za učenike, mentore i škole Vukovarsko-srijemske županije kada je riječ o sudjelovanju na raznim natjecanjima, odnosno o postignutim rezultatima. Od njih čak 17.562 koji su sudjelovali na natjecanjima i smotrama, 13.103 učenika natjecalo se u područjima znanosti i struke, a 4.459 učenika sudjelovalo je na športskim natjecanjima. S njima je u rad bilo uključeno i preko 830 mentora koji su im pomogli u napredovanju i postizanju rezultata. Danas su osvajači zapaženih rezultata i nagrađeni, a s rezultatima je zadovoljan i Vukovarsko-srijemski župan koji je naglasio važnost ljudskog potencijala. I u našem strategiji razvoja naše županije, koja je usvojena prije mjesec dana, osim razvoja gospodarstva, sigurno da razvoj ljudskih potencijala je broj jedan, a ono kreće od osnovnih, srednjih škola, fakulteta i tako dalje. Evo, ja sam iz gimnazije Matija Antuna Veljkovića. Išla sam na županijsko iz Engleske i Hrvatskoj i oba je bilo prvo mjesto. Urbani šokci 6. Naziv je dvodnevnog međunarodnog okruglog stola koji se održava u Osijeku i Somboru. Tema Marijanska svetišta, šokaca i bunjevaca i izazvala je velik interes, pa na njemu sudjeluju brojni stručni predavači s obje strane granice. Pokroviteljstvo potpisuju gradovi Osijek i Sombor te Osječko-baranjska županija, a uspješni organizatori već treću su godinu za redom udruge Šokačka grana iz Osijeka i Urbani šokci Sombor. Jer znamo u određenom političkom kontekstu da su takve manifestacije bile prešućivane, zabranjivane i da nove generacije, a i stare, ili su zaboravila mnoga marijanska svetišta, ili su zaboravila one osnovne podatke o njima, pa čak i one ljepote koje one nude. Znači, ta jedna duhovnost se otvara upravo ovim okruglim stolom. Sport. Sportske igre mladih jedinstvena su i prepoznatljiva organizacija koja u svom programu promiče zdrav život i prijateljstvo među djecom i mladima. Ove godine spomenuti projekt doživjet će svoje 15. izdanje. Do sada je u prethodnih 14 kroz sportske igre mladih prodefiliralo preko 330 tisuća natjecatelja. Do sada rekordna po broju natjecatelja bila je prošla godina, točno 51.350 sudionika. Organizator ove godine želi još pomaknuti granicu, povećati broj djece i mladih te u svakom smislu unaprijediti kvalitetu natjecanja. Svoj doprinos u omasovljenju ove inače najveće amaterske manifestacije u Europi daće i Vukovarsko-srijemska županija. Ma ja očekujem 1500 djece sigurno, mislim, po ovome sad mi već imamo 111 prijava što pojedinačni što kolektivni na internetu, znači očekujemo negdje oko 215 prijava smo imali i oko 1500 djece. Ja vjerujem da će tako biti i ove godine. Još o vremenu, pretežno oblačno uz povremeno jači vjetar, ali toplo, sa temperaturom koja se tijekom poslijepodneva kretala oko 23 stupnja Celzija. Sutra djelomice sunčano uz umjerenu naoblaku, najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 10 do 15, najviše dnevna od 22 do 27 stupnjeva Celzija.
Toliko u vijestima, hvala za pozornost. Lijep pozdrav.